ako želiš da kupiš jeftine igre, posjeti link u deskripciji, čak i do 70% popusta. I pozdrav svima ljudi, MC Rexy ovdje sa kanala MC Channel i kao što vidite ovo nije danas gameplay, odnosno kako glasati za ServerCraft. Znači šta dobijamo sa tim glasanjem, znači uđite na server i kucajte, znači moram biti na hubu, znači tu ukucate, ja sad to neću, ali nema veze. Sa desne strane se nalaze neke od sajtova za glasanje, to je ispod ovoga moga što ja snimam, vidite, ovdje piše sajtova za glasanje, ovom vam plavom. Da li vi vidite? Znači vidite moj miš, ok. Znači evo, unesi vaš nick sa servera, tako, to ćemo sad ići raditi. Ja sam već kopirao link od ove stranice, tako da ćemo ići odmah na nju, nećemo gubiti nikakvo vrijeme. Ajde. Sorry, sad mi je internet malo spor, valjda ga neko koristi. I evo nas ljudi na toj stranici. Sad moguće da se doživlja jedan veliki frame drop. Ok, ovdje ukucate svoje ime, ja ću Dexy, ali nije to važno, idemo na ovdje click here. I kad vam se otvori ovo, znači ovdje će vam negdje dolje pisati. Ne znam tačno gdje sad piše ovdje. Nije važno. Znači ovdje će vam sad pisat boot, evo ovo je reklama. Što će, na primjer, piše vam cat, vi uđete, kliknete na cat. Glavnom i idete na ono dolje vote i to sve je bilo za ovaj klip. Ako vam se vidio, like, sub, share, napišite u komentar ako vam radi, meni radi, znači prije bio na prošlom klipu kako glasa za ServerCraft, bila 2 komentara kao ne radi, a jedan je hvala. Imao sam 5 lajkova na tome, znači ne znam šta je bilo sporno, ali to sam objasnio u ovom klipu, a mi se vidimo u sljedećem. Pa.